koja je naslovljena Vrsečki češan, česan i ostalo bilje, čije su autorice Zdenka Pozajić, koja ovdje nije prisutna, i Maja Franković, dakako ovdje prisutna, i koje su do sada surađivali u velikom broju bibliofilskih izdanja i različitih projekata, od kojih su neki bili predstavljeni ovdje u Vrseču, poput nekolicine mapa, primjerice mapa Ljeto u Vrseču, omaž Abe Šimiću itd. Ovoga puta umjetnice su bile inspirirane temom vrsečkog autohtonog bilja, što pokazuje zaista neiscrpnost likovnog poticaja koje pruža prirodna baština kao važan dio cjelokupne kulture jednoga podneblja i njegove bioraznolikosti, u ovom slučaju Vrseča i Vrsečkine. Ne idemo za tim, a zapravo nam sve te sorte i produljuju život i poljepšuju ten i čine nas zdravim, i zadovoljstvo nam je zapravo, moramo biti sretni što živimo na ovom području, na ovom Mediteranu, na ovom komadu raja, gdje zapravo iz svakog kamena, iz svakog malog vrta izvire zapravo to nešto što nama dolazi svaki dan na pjat. S druge strane, pozdravljam inicijativu i Maje i Dinuta za organizaciju još jedne izložbe koje zapravo spoji nekakve gastronomije, odnosno biljnog svijeta i umjetnosti. Čestitam na sjajnoj mapi, čestitam na fotografijama gospođe Smith i Maje. Tim, malo sam provjerio u sam interijer galerije i izložba je zaista sjajna. I zaključno, lijepo je kad se u općini zapravo pojavi inicijativa ovih, pored svih tih modernih, odnosno suvremenih stremljenja, poboljšanja života i unapređenja, zapravo progresa svih nas, da se pojavila inicijativa od nekoliko ljudi, udruga, da se valorizira, kao što je profesorica rekla, valorizira i brendira taj naš brsečki češanj, i neka ta inicijativa nastavi se. U svakom slučaju općina i turistička zajednica, poglavito općina, će imati senzibiliteta i podrške da podržava zapravo i financira u određenom dijelu ovu inicijativu. Aš više ne more jedini.